I evo nas u još jednom dnevnom pregledu Kriptoversa zadnjeg radnog dana tjedna. Bitcoin je i dalje u cjenovnoj defenzivi i u trenu snimanja ovog videa trguje se pomalo iznad $77.000. Velik dio analitičara smatra da BTC čeka rasplet geopolitičke situacije u Iranu prije nego odabere jasan smjer. Pitanje je samo koliko će to čekanje trajati. A mi danas između ostaloga donosimo: kripto pod pritiskom, rat, inflacija i Fed koče daljnji rast. BTC ETF-ovi krvare, $1,4 milijarde odljeva u samo 5 dana. Ide li Bitcoin ispod 70k? Ne stišava se narativ kvantne prijetnje. 30% trenutne ponude BTC-a potencijalno ranjivo. Hyperliquid prkosi općem sentimentu na tržištu. Novi all-time high hype-a. A kripto zajednica slavi Bitcoin Pizza Day. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. Dakle, Bitcoin se drži oko 77k, opterećen ratom u Iranu i konstantnim neuspješnim pokušajima mirovnog sporazuma sa Sjedinjenim državama, potom prinosom američkih desetogodišnjih obveznica koje je bio skočio na 4,63% i inflacijom u SAD-u koja se približava 4%, što je šanse za smanjenje kamatnih stopa ove godine srušilo gotovo na nulu. Takva su nulta očekivanja samo ojačana ovaj tjedan objavljenim zapisnikom sa travanjskog sastanka Fedovog odbora za otvoreno tržište iliti FOMC-a, koji je pokazao da će većina dužnosnika federalnih rezervi vjerojatno podržati ne smanjenje, već povećanje kamata ako inflacija nastavi rasti. U najboljem slučaju, kako sada stvari stoje, uz neizvjesnost oko trajanja rata između SAD-a i Irana te njegovih ekonomskih implikacija, stope će ostati stabilne na sadašnjim razinama između 3,5 i 3,75% dulje nego što se prethodno predviđalo. Spomenimo je da je Fed napravio jedan veliki korak prema integraciji kripta u financijski sustav. Naime, federalne su rezerve u srijedu predložile osnivanje novog platnog računa koji bi financijskim institucijama omogućio izravan pristup platnim sustavima središnje banke u svrhu kliringa i namire transakcija, što je potez koji bi mogao otvoriti formalni put za kripto tvrtke i druge nebankarske fintech kompanije da se povežu s Fedovim vodovodom. Prijedlog dolazi dan nakon što je predsjednik SAD-a potpisao izvršnu uredbu kojom se nalaže Fedu da preispita proširenje pristupa glavnim računima. A glavni računi su računi koji se vode kod federalnih rezervi i omogućuju institucijama da izravno podmiruju plaćanja putem središnje banke umjesto da se oslanjaju na drugu banku za prijenos novca kroz američki financijski sustav. Brzina odgovora sugerira da je Fed već imao prijedlog spreman i da je samo čekao politički signal. Inače, Kraken je u 3. mjesecu dobio ograničeni glavni račun Feda kao prva kripto tvrtka koja je osigurala izravan pristup Fedwire-u. A naravno, sva ranije spomenuta neizvjesnost reflektirala se na izvedbu američkih spot BTC ETF-ova, što dodatno povećava rizik od produžene konsolidacije, pa čak i pada cijene Bitcoina ispod $70.000. Spot BTC ETF-ovi izgubili su tako više od $1,4 milijarde u samo posljednjih 5 trgovačkih dana, a jedan od najvećih pojedinačnih odljeva dogodio se početkom tjedna kada je iz ETF-ova povučeno gotovo $650 milijuna. Ipak nije baš sve crno. Dugoročni holderi sada kontroliraju rekordnih 4 milijuna BTC-a. Količina vodećeg kripta na burzama nalazi se na najnižim razinama u posljednjih 6 godina, a preko 70% nedavnih kupaca i dalje je u profitu. Analitička platforma K33 Research tvrdi da je dno ovog ciklusa već viđeno na oko $60.000 iz drugog mjeseca i da su šanse za novi veliki pad prema toj razini vrlo male. Potencijalno snažno pozitivna vijest jest i da se iznad razine od 80k nalazi više od $4 milijarde BTC short pozicija spremnih za likvidaciju. To znači da bi eventualni cjenovni breakout iznad te zone mogao izazvati short squeeze i moguć agresivan rast cijene Bitcoina. A po tko zna koji put u posljednje vrijeme, veliku pažnju ovog tjedna privukla je i tema kvantne prijetnje. Analitičari Glassnoda procjenjuju tako da je više od 6 milijuna BTC-a ili oko 30% postojeće ponude
potencijalno ranjivo ako kvantna računala postanu dovoljno snažna za probijanje kriptografije. Procjene za Q-Day, dakle dan kada će se pojaviti kvantno računalo, dovoljno snažno da probije kriptografiju koja osigurava blockchainove poput Bitcoina i Ethereuma, kreću se već od 2030. godine. No kada, i ako svijet taj dan dočeka nespreman, kripto će biti najmanji problem. A toga je svjesna i američka vlada koja će uložiti više od 2 milijarde dolara u razvoj u 9 tvrtki zbog rastuće zabrinutosti da bi budući strojevi mogli probiti enkripciju koja štiti sve, od kriptonovčanika do bankarskih sustava i vojnih mreža. A sponzor današnjeg videa je OKX. Ako već trgujete kriptom, znate koliko je danas važno imati mjenjačnicu koja nije samo jednostavna za korištenje, nego i sigurna, regulirana te transparentna. OKX je jedna od najvećih svjetskih kriptoburzi, ali i jedna od malobrojnih koja je osigurala EU MiCA licencu, što znači više transparentnosti, viši standard sigurnosti i ozbiljniji pristup cijeloj industriji. I naravno, potpuno regulirano i legalno poslovanje na prostoru Europske unije. Jer od 1.7. nelicencirane burze u EU više neće moći trgovati. Stoga prebacite sredstva na OKX. Jedna od stvari koju treba naglasiti jest Proof of Reserve sustav. OKX naime redovito objavljuje dokaze o rezervama, što korisnicima omogućuje provjeru da burza zaista posjeduje sredstva koja tvrdi da drži. Što se samih mogućnosti tiče, OKX nudi praktički sve što kripto korisniku treba na jednom mjestu. Spot trading, futuresi, staking, copy trading, trading botovi, DEX pristup, launchpad projekti i hrpa naprednih alata za aktivne tradere, poput primjerice Perpsa, kriptoderivata reguliranih MiFID-om s polugom do 10x koji su dostupni maloprodajnim i institucionalnim trgovcima diljem europskog gospodarskog prostora. Ne treba zaboraviti ni OKX Wallet koji omogućuje jednostavan pristup DeFi svijetu, NFT-ovima i decentraliziranim aplikacijama bez potrebe za korištenjem više različitih walleta. U sve to, OKX ima i kriptokarticu s cashbackom, što znači da možete trošiti svoju kripto imovinu u svakodnevnom životu i pritom dobivati dio novca natrag. Vrijedi spomenuti i X-Drops Club. Naime, korisnici koji na OKX-u drže kriptovalute koje nisu stablecoini mogu se kvalificirati za razne airdropove i tako dobivati nove tokene praktički besplatno. Drugim riječima, korisnici na taj način ostvaruju svojevrsni dodatni yield samo pukim držanjem aseta na platformi. Ako tražite mjenjačnicu koja kombinira sigurnost, regulaciju, transparentnost i napredne mogućnosti trgovanja, onda je OKX trenutno jedna od najboljih opcija na tržištu. Pa stoga, zašto ne isprobati OKX, pogotovo s obzirom i na cijeli niz bonusa koje nude korisnicima. Samo u bonusima dobrodošlice možete dobiti i do 100 eura. Pa ako vam se sve ovo čini zanimljivim, link za registraciju nalazi se u opisu videa. A priča tjedna definitivno je Hyperliquid, koji i dalje prkosi općem sentimentu na kripto tržištu i čiji je Hypecoin u četvrtak postavio novi all-time high iznad $62. Od početka godine Hype je u plusu cirka 100%, a institucionalni interes za projekt doslovno je eksplodirao. U srijedu su tako dva Hyperliquidova spot ETF-a uvrštena na američke burze zabilježila trenutni dnevni rekord od $25,5 milijuna neto priljeva, a dan kasnije nadodali su novih 16 milijuna. Grayscale je pak u samo tjedan dana akumulirao gotovo $35 milijuna vrijednosti Hypecoina. Vrijedi napomenuti da Grayscaleova akumulacija dolazi i usred planova za pokretanje njegovog Hype ETF-a. Grayscale će se tako pridružiti Bitwise-u i 21 Shares-u, koji su prošli tjedan pokrenuli svoje ETF-ove. Pa otkuda toliki interes za Hyperliquid? Odgovor na ovo pitanje leži u fundamentalnim pokazateljima projekta i raznolikim tokovima prihoda. Hyperliquid je od početka godine do danas generirao otprilike $255 milijuna prihoda, više nego sljedeća dva protokola po veličini zajedno. Dodatno, otprilike 97% naknada za trgovanje usmjerava se na dnevne otkupe Hype-a na otvorenom tržištu, stvarajući tako strukturnu potražnju koja se kombinira s priljevima ETF-ova. Bitwise se kao izdavatelj jednog od tih ETF-ova obvezao dodijeliti 10% svoje naknade za upravljanje
izravnoj kupnji hajpa, dodajući tako još jedan sloj potražnje. Potom, mreža generira otprilike $896 milijuna prihoda godišnje i to s manje od 20 zaposlenika. I uopće nije isključen i daljnji snažan rast financijskih parametara. Jer, kako je to rekao glavni investicijski direktor Bitwise, Matt Hougan, Hype je, prema njegovom mišljenju, jedna od najpodcijenjenijih imovina u kriptu danas. Naime, kako objašnjava, tržište trenutno vrednuje Hyperliquid kao platformu za trgovanje kriptovalutama s leverageom koja bilježi brzi rast. Međutim, direktor Bitwise smatra da bi tržište trebalo vrednovati ovaj leverage DEX kao globalnu super aplikaciju koja pokriva svu imovinu, ne samo onu digitalnu. A ako se tako pogleda, platforma cilja na tržište globalne imovine od $600 bilijuna, a ne samo na tržište kriptovaluta od ni 3 bilijuna. Zapravo, cijela je ta priča oko Hyperliquida doista impresivna i pokazatelj kako fundamente, use case i utility tržište zna cijeniti i vrednovati, pa čak iako je riječ o kriptu. A osim radi all-time high-a svog coina, Hyperliquid je plijenio pažnju globalnih investitora i radi još jedne vijesti. Naime, Wall Street ulazi u novu IPO euforiju. SpaceX, OpenAI i Anthropic pripremaju potencijalno najveće IPO-ove u povijesti tržišta. SpaceX navodno cilja valuaciju od čak $1,75 bilijuna, dok su perpetual marketi upravo na Hyperliquidu već pogurali implicitnu valuaciju iznad $2,5 bilijuna. Tu vrijedi podsjetiti na nedavni perpetual future za Cerebras Systems prije njegovog IPO-a, naravno na Hyperliquidu, koji je donio izuzetno točno predviđanje cijene dionice postignute prilikom kotacije. No ono što bi ovdje moglo biti potencijalno opasno za kripto je da će investitori koji žele kupiti SpaceX možda morati prodati nešto drugo kako bi došli do sredstava. Stoga je legitimna zabrinutost dijela analitičara oko toga hoće li golema potreba za kapitalom u IPO sektoru privremeno povući likvidnost iz kripta i dodatno pritisnuti tržište. Treba spomenuti da je SpaceX u srijedu podnio svoj takozvani S1 izvještaj SEC-u, time otvorio knjige kompanije prema investitorima te javnosti i prvi puta službeno otkrio da posjeduje 18.712 bitcoina, trenutno vrijednih oko $1,45 milijardi, što SpaceX svrstava među 10 najvećih korporativnih vlasnika vodećeg kripta u svijetu. Tvrtka je dakle tiho držala tu poziciju tijekom cijelog ciklusa bez prodaje, iako SpaceX-ova prosječna kupovna cijena iznosi oko $35.000 po BTC-u. Za institucionalne investitore koji analiziraju podneske prije IPO-a, ovo je tek zanemariva fusnota u priči od $1,75 bilijuna vrijednom IPO-u, a moguće i više, ali za kriptoindustriju riječ je o najnovijoj potvrdi da vodeće globalne korporacije potiho akumuliraju Bitcoin. I to je još jedan dokaz legitimizacije prve kriptovalute koja je baš na današnji dan, prije 16 godina, prvi puta korištena za jednu priznatu komercijalnu transakciju. 22.5.2010. godine programer Laszlo Hanjec iz Floride objavio je na forumu Bitcoin Talk da nudi ni manje ni više nego 10.000 BTC-ova u zamjenu za 2 Papa John's pice. Ponudu je prihvatio drugi korisnik foruma, kupio pice, a Laszlo je njemu poslao dogovoreni iznos Bitcoina. I ostalo je povijest. Hanjecove pice vrijedile su nekih $40. Danas je ta ista količina Bitcoina ekvivalentna otprilike $770 milijuna. I bilo bi to sve za danas. S picama od $770 milijuna stigli smo do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!